Iako je prošlu godinu unutar gradske tvrtke Libertas obilježio niz poskupljenja, takozvanih korekcija cijena na gore, što je uključivalo građanske pokaze, ali i novi sustav naplate koji je doveo do poskupljenja pojedinih autobusnih karata, u 2024. ovaj gradski prijevoznik ušao s dobrim vijestima, točnije realizacijom zakašnjelih predizbornih obećanja. Pa prije svega, sretna nova godina vama, svim gledateljicama i gledateljima. Projekt besplatnih pokaza je u domeni grada Dubrovnika, znači grad Dubrovnik je u proračunu za 2024. godinu osigurao sredstva za provođenje ovog projekta. Tako je, znači on je namijenjen svim đacima osnovnih i srednjih škola na administrativnom području grada Dubrovnika, znači uži dio grada i onaj širi dobar Sečina. Pa tako svi koji su do sada već imali važeći pokaz, po njegovom isteku trebaju doći na neko od prodanih mjesta Libertasa i besplatno ga produljiti. Oni koji počinju koristiti sad ovu uslugu prijevoza na ovaj način, mogu podnijeti zahtjev za izradu pokaza ili na prodanim mjestima ili putem obrasca na našoj mrežnoj stranici. Pokaz će im biti izrađen u najbržem mogućem roku. Njima je također prijevoz besplatan, samo se plaća izrada samog abonamenta. Svaka škola ima aktualne popise upisanih učenika, a isti velik broj ustanova već posla ovom gradskom prijevozniku. Ukoliko se netko od učenika nije našao na tom popisu, nema brige. Dostavit će potvrdu naknadu kojom potvrđuje da je u toj školi i ukoliko neko želi izraditi novi pokaz iz nekog razloga ili oštećen ili se promijenila slika ili se promijenilo boravište, također putem ovog obrasca može ili putem prodajnog mjesta može podnijeti zahtjev te će i njemu pokaz biti izrađen. Ova je mjera, dodaje, iznjedrila doista pozitivne rezultate građana, posebice jer će iznos koji su do sada plaćali roditelji po novome plaćati upravo grad Dubrovnik. No postavlja se pitanje hoće li to stvoriti financijski nepovoljnu situaciju za ovu gradsku tvrtku? Pa ne, jer je školski prijevoz reguliran nizom i akata nižih tijela vlasti i akata viših tijela vlasti, tako da sa te strane zapravo se ne mijenja ništa, osim što naša usluga i na ovaj način postaje dostupnija širem krugu ljudi. A osim besplatnih pokaza školarcima, svi su se građani u popodnevnim satima tijekom Dubrovačkog zimskog festivala gradskim prijevozom vozili besplatno. A da su građani to iskoristili, pokazuju i rezultati. Pa još uvijek zbrajamo, ali recimo tijekom dočeka mislim da smo sigurno prevezli između 13 i 15 tisuća ljudi, što u grad, što iz samoga grada, tako da se i ovaj besplatan prijevoz, to jest prijevoz koji neće plaćati izravno korisnici, pokazao kao iznimno dobar potez. Sa svim mogućim raspoloživim autobusima smo pokrivali sve ove, ajmo ih nazvati, kapilarne prostore grada i povezivali ih s pilama. Naravno, u jednom momentu se moralo paziti na to da ne nađe se previše autobusa u isto vrijeme na pilama, kako ne bi sami sebi zapravo stvorili gužvu. Samo 6 godina trebalo je aktualnoj gradskoj vlasti da ispuni jedno od predizbornih obećanja. Nije nauzmet napomenuti kako je na pomolu superizborna godina, a potom i lokalni izbori. Negdje se godine moraju opravdati.